Ljudi, dobrodošli u novi video i današnji video je pokazujem svoje nove stvari 2, pa da počnemo. Dobro, imam stvari tu, pokazivati ovdje. Prva stvar koju želim da vam pokažem je ova lepeza. Ok, ona je meni prelijepa. Ona je iz ovaka, bez boja, ovdje je prelijepa. Ovdje ima ove cirikone. Ovdje ima što kod ukad. Ovdje ima prelijepo cvijeće. Ovdje ima čipku. I ovako. Zatim želim da vam pokažem moja dva filija. Ja skupim i filijem, zato već znate. Evo ovo je... Ovo je pod kamen. Onda se zove muzika. Lezu muzici. I ona meni ima prelijep rep. Kosa je plava. Ovako je žuta. Ima ovako kopita. Zatim imam ovo tu. Koja sam zaboravila ime. Ona ima prelijep zlatni rep. I roza je sva. Ona ima i školjke u kosi. Trenu ovo. Druge ovu. I to je prezakon. Zatim imam ova dva bločića koji sam kupila. Ne napiše Happy Day. I ovdje možemo vidjeti da se vidi dvije ptičice koje su meni lijepe. I onda ovdje barkod. I one imaju ovako... Listovi su ovako srce, kavez i ovako ima tako nešto ružičasto, što je jako lijepo. Onda ovaj Milo kafe koji ima ovdje ruže i iza također. I onda kod njega su ovake stranice, ovdje ima višnjica, ovdje ima sunce i jedan je listić s palom. Gledam je nešto što piše, ali to se ne razumije. Zatim sam dobila ovaj rajp, Monster High, što je meni pre zakon ovako. Ima je znak Monster High, ti mašnicu i ovo nešto kao i nekad sam put Monster High što raspisku i da da mi se ga izlačiti iz bolice. Ima još stvari. Zatim ovaj novčanik, jagodica, bubica. On je meni predivan. Jeste da je jagodica, bubica malo za manju djecu, ali nema veze, ovdje nešto piše. Ovdje piše Ronita Frestija. Nemam pojma što to znači. Uglavnom. Zatim imam... raspored sati i on je posljednji. Nemo imaju kuse i on ima ova djevojka. I uz njega sam dobila naljice za knjige. Neću vam se da pokazujete jer sve je na knjizama. Onda ovdje piše mata, to ste i vas tiga. To šta je free taj. Što znači ponedjeljak, utorak i za prvu i drugu smjenu. I ovdje piše konec. I evo ga ovdje. I ovo su bile moje stvari. To su bile stvari. I što se tiče ovog videa, ako vam se dio, lajkujte, komentarišite i bye!